Dobrodošli u dnevnik kanala RI. Ovo su naše današnje teme. Od subote cijene karata u autobusima autotroleja značajno će poskupjeti. Radi se o pojedinačnim kartama koje se prodaju u vozilu, a drugo poskupljenje kreće od 1.5. Dječaku koji je doživio srčani arest, ugrađen je aparat s elektrodom koji u slučaju aritmije šalje elektrošok kako bi se spriječio zastoj rada srca. Ja kao roditelj bi iskoristio ovu priliku da se zahvalim svim dobrim ljudima, dobrim doktorima, svim uposlenicima KBC-a Rijeka i šire. Ivo Usmijani i Ivan Janeš dobitnici su nagrade za životno djelo Primorsko-goranske županije. Na skupštini je prihvaćen i zaključak koji se tiče Županijskog centra za obuku interventnih službi civilne zaštite. To je da se Centar za obuku interventnih službi civilne zaštite naše županije definira kao nacionalni centar za spašavanje iz ruševina, odnosno u slučaju potresa. Održan je tradicionalni susret predstavnika grada Rijeke i Primorsko-goranske županije s naraštajem polaznika ratne škole Ban Josip Jelačić. 25. jubilarni naraštaj najviše razine vojne izobrazbe u Republici Hrvatskoj u Hrvatskoj vojsci. Veronika Šokota iz atletskog kluba Kvarner osvojila je zlatnu medalju na evropskom zimskom bacačkom kupu u Portugalu. Iskreno, evo, predivan osjećaj prvi put. Na postolju je evo zlato, tako da svi su ponosni. Evo, ja sam jako zadovoljna početkom sezone. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima uz mogućnost za malo kiše. Poslije podne i navečer sa zapada na oblačenje s kišom. Nove cijene autotroleja od 1. travnja, a još jedno poskupljenje slijedi od 1. svibnja. Poskupit će karte za jednu vožnju koje prodaju vozači u autobusima, kao i karte za dvije vožnje koje se prodaju na kioscima i drugim prodajnim mjestima. Od 1. travnja cijene karata u autobusima autotroleja značajno će poskupiti. Radi se o pojedinačnim kartama koje se prodaju u vozilu, a drugo poskupljenje kreće od 1.5. U tom slučaju radi se o pojedinačnim kartama za dvije vožnje koje se prodaju u kioscima, takozvane cvikalice. Poskupljenja se kreću od 4 do 29%, odnosno između 15 i 45 centi. Najviše će poskupjeti karte za prvu zonu. Zato jer je cilj bio zaokružiti cijene na pola eura ili na čitav euro kako bi olakšali posao našim vozačima koji prilikom prodaje moraju rukovati sa gotovinom. Cijena karte na prodajnim mjestima jeftinija je nego u autobusu. To je inače jedna uobičajena politika koju provode većina društva koja se bave javnim prijevozom, a rade radi toga da se stimuliraju putnici da kupuju pretplate. Riječani su podijeljenog mišljenja oko poskupljenja cijena karata. Bravo, nek se poskupili, jer ovo zezaju na stanovni koji upadaju autobus. Neka kupe na kiosku, slažem se. Sve je poskupilo, pa očito valjda ima smisla da poskupi to, ne znam šta drugo reći. Jer apsolutno je sve išlo gore, tako da je očekivano da su poskupili cijene javnog prijevoza. Nije u redu. Zašto? Jer je penzije su sve manje i manje, tako da je novaca je sve manje, tako da nije u redu to. Mislim da je u redu. U redu je. Jer stvarno, ja imam godišnju. I ja platim 700 kuna godišnju do sada. A sad će vjerojatno biti skuplje. Pa neka bude. Neka bude malo skuplje, nije problem. U posljednjih godinu dana ovo je drugo poskupljenje karata u autotroleju. Negdje u 4. mjesecu prošle godine smo povećali cijene svih karata za 20%. Nažalost, prije toga su cijene povećane 2008. godine. Dobra je vijest kako su se zaposlenicima u veljači povećale plaće.
U finišu, evo, končali smo kolektivno pregovaranje prošli mjesec, značajno smo povećali plaće radnicima. Konkretno za vozače, što nam je najkritičnija kategorija, digli smo plaću za nešto preko 1000 kuna neto. Uz više plaće kako bi privukli vozače kojih i dalje nedostaje, Autotrolej pokrenuo je i poseban program. Provodimo program prekvalifikacije u vozače D kategorije. Tim programom Autotrolej plaća svim zainteresiranima prekvalifikaciju. Uvjet je da osoba ima 21 godinu, jer toliko je minimalno potrebno da bi se vozio autobus, bilo koju srednju školu i B kategoriju. Po novom cjeniku karta za jednu zonu kod vozača koštati će 2 eura, dok će karta za dvije zone stajati 2,50. Cijena za tri zone iznositi će 3 eura, a karta za četiri zone koštati će 3 eura i 50 centi. U KBC-u Rijeka po prvi put u Hrvatskoj djetetu je uspješno ugrađen aparat za davanje elektrošoka u slučaju zastoja rada srca. Dijete je spasio njegov otac pružanjem mjera oživljavanja do dolaska ekipe hitne pomoći. Pacijent je sada dobrog općeg stanja i oporavlja se u riječkom KBC-u. Riječki tim kardiologa elektrofiziologa uspješno je po prvi puta ugradio 14-godišnjem djetetu aparat sa elektrodom koji u slučaju aritmije šalje elektrošok kako bi se spriječio zastoj srca. Ja kao roditelj bi iskoristio ovu priliku da se zahvalim, znači, svim dobrim ljudima, dobrim doktorima, svim uposlenicima KBC-a Rijeka i šire koji su se potrudili svim silama da spase moje dijete i da nama kao roditeljima olakšaju ovaj trenutak u kojem smo se našli. Rezultat je ovo uspješnog timskog rada. Ovo je naš rad između pedijatrijskih i adultnih kardiologa koji sad već godinama funkcionira savršeno, gdje jedni drugima uskačemo u svakom trenutku kad god nama to zatreba. Samu dijagnostiku, naravno, i to primarno liječenje smo napravili mi i nastavili su naši adultni kardiolozi. Zahvaljujem se, naravno, cijelom timu gore. Ova metoda korištena je u Hrvatskoj nekoliko puta, ali ovo je prvi slučaj kada je dijete u pitanju. Mala djeca su u biti pod najvećim rizikom za takav događaj, tako da populacija od rođenja do druge godine života ima veći rizik nego kasnije u životu. Taj rizik pada da bi se opet u doba adolescencije taj rizik za iznenađenu smrt povisio. Razlozi srčanog zastoja su različiti, ali jedan od najčešćih je pojava fatalne aritmije koju je često teško prepoznati. Kad se desi takav jedan događaj, znači treba započeti sa vanjskom masažom srca i umjetnim disanjem i pozvati odmah medicinske profesionalce da dođu u pomoć. To je u biti početak bez kojeg onda nema svih ovih sljedećih koraka. Automatski vanjski defibrilatori poručuju nešto su što bi u današnje vrijeme trebala posjedovati svaka škola. Ja se nadam da će nam razgovori sa gradom uspjeti, da će nam oni pomoć i u organizaciji toga i u financijski i da to napravimo kako treba i da se ne dešavaju neželjeni događaji. Mali pacijent je nakon zahvata dobrog općeg stanja i oporavlja se u riječkom KBC-u. Prvo se radila ablacija u takvog bolesnika gdje smo mi tražili žarište aritmije i uspješno ga spalili. I onda dolazi ugradnja uređaja koja prevenira da bi došlo ponovno do zastoja. Elektroda stoji pod kožom u obliku slova L na grudni koš, a aparat stoji u pazušnoj jami. KBC Rijeka sa svojih 12 referentnih centara slijedi sva dostignuća medicine i neprestano uvodi nove metode dijagnostike i liječenja. Po našem saznanju, to je prvi puta ne samo KB Centru Rijeka, nego i Republici Hrvatskoj, da se takva metoda provodi kod pedijatrijske populacije. Čime će se zasigurno postići bolji medicinski ishodi, dakle bolji medicinski ishodi liječenja, a isto tako će se poboljšati kvaliteta života naših malih i mladih pacijenata. U riječkom KBC-u naviknuti su na rad s odraslom populacijom, a ovim postupkom moglo bi se reći kreću polako i na pedijatrijsku populaciju.
Bilo je malo izazovno sama organizacija, komunikacija sa klinikom, s liječnicima klinike za pedijatriju i anesteziološkim timom, ali to smo uredno odradili. Pacijent, s obzirom da je se radi o pedijatrijskoj populaciji u anesteziji bio, pa možda nam je to i s jedne strane bilo i olakšano. Za kraj poručuju, i loša reanimacija bolja je od nikakve. Jednoglasnom odlukom Županijske skupštine Ivo Usmijani i Ivan Janeš dobitnici su nagrade za životno djelo Primorsko-goranske županije. Na sjednici Županijske skupštine predstavljeno je izvješće o stanju civilne zaštite, te je prihvaćen prijedlog njezina plana razvoja za ovu godinu. Na sjednici Županijske skupštine predstavljeno izvješće o stanju sustava civilne zaštite na području Primorsko-goranske županije. Svi pripadnici sustava u prošloj godini imali su povećan opseg posla. Bile su one poplave u gradu Rijeci, u Novovinodolskom, porast mora na otoku Rabu, šumski požari u Sprugu od Zlobina prema Hreljinu. Protekla godina obilježena je organizacijom zbrinjavanja raseljenih osoba iz Ukrajine, ali i nepovoljnim trendom klimatskih promjena. Bila naglašena prošle godine suša, ali onda u jesenskom periodu je bila jako veliki dio padalina, kišnih oborina, gdje je bila najizraženija ona u gradu Rijeci, gdje smo sa 2100 intervencija u 2021. godini, u 2022. godini došli smo do preko 4000 intervencija, što govori o porastu preko 100%. Planira se završetak izgradnje vatrogasnog tornja te gradnja logističkog skladišta u centru Šapjane. Prijedlog financiranja u 2023. godini s projekcijama za 2024. i 2025. godinu iznosi godišnje 666.118 eura. Moramo razmišljati o tome da mi kao županija na jednom mjestu imamo skladišni prostor za sve pripadnike operativnih snaga iz kojeg možemo na brzinu pomoći samom sustavu civilne zaštite. Vijećnici Županijske skupštine izglasali su izvješće o stanju sustava civilne zaštite u prošloj godini kao i prijedlog plana razvoja za ovu godinu. Prihvaćen je i zaključak koji se tiče Centra za obuku interventnih službi civilne zaštite Primorsko-goranske županije. A to je da se Centar za obuku interventnih službi civilne zaštite naše županije definira kao nacionalni centar za spašavanje iz ruševina, odnosno u slučaju potresa. I da se taj zaključak uputi Vladi Republike Hrvatske, resornim ministarstvima, naši MUP-a, zdravstva i tako dalje, i stožeru, odnosno ravnateljstvu civilne zaštite Republike Hrvatske. Usvojen je i prijedlog programa javnih potreba za obavljanje djelatnosti HGSS-a, stanice Rijeka i Delnice u 2023. godini. Na sjednici je podneseno izvješće o stanju sigurnosti u županiji. Nas isto tako zabrinjava broj povećanja prometnih nezgoda sa tjelesnim ozljedama, bilo da su one teške ili lakše. Tako da će policija dodatno raditi na tom problemu, naravno u suglasju sa ostalim čimbenicima. Jednoglasnom odlukom prihvaćeni su dobitnici godišnjih nagrada županija, a to su Boćarski klub Sveti Jakov Jadranovo, Katedra Čakavskog sabora Grobnišćine i doktor znanosti Robert Mohović. Nagrada za životno djelo dodijeljena je Ivi Usmijaniju za dugogodišnji rad i iznimna postignuća u gospodarstvu županije, za doprinos povezivanju sveučilišne i poslovne zajednice i trajno promicanje društvene odgovornosti poduzetnika, te profesoru Ivanu Janešu za iznimna radna postignuća u odgoju i obrazovanju, te pripremu i nakladu 109 knjižnih izdanja, čime je ogranak Matice Hrvatske u Čabru sačuvao od zaborava povijesti. Zdravstvo je bila glavna tema aktualnog sata sjednice Primorsko-goranske županije. Vijećnika Davora Štimca zanimalo je razmišljali se o povećanju upisne kvote u medicinsku školu Rijeka. Po pitanju zanimanja medicinske sestre, obzirom da imamo ogromnu krizu, tražili smo to u više navrata, međutim još uvijek nije ništa učinjeno. Da li će takav zahtjev biti upućen? Dodatni razvoj medicinske sestara je u planu upisa. Znači, mi smo akceptirali ovo vaše pitanje. S obzirom da je grad Rijeka pokrenuo pilot projekt besplatnog prijevoza onkoloških bolesnika na terapije u KBC Rijeka, vijećnicu Morenu Lekan Štiglić zanimalo je što je s ostatkom županije.
Imali smo puno upita iz okolnih mjesta, odnosno iz Prstena Riječkog, da li će se tako nešto primijeniti i na ostale pacijente koji nisu iz grada Rijeke. Pa evo, ovim putem pitam da li postoji nekakva volja Primorsko-goranske županije da sudjeluje financijski u tom projektu. Možemo razmotriti ove mogućnosti da se mi uključimo sa financiranjem, ali kažem, moramo razmotriti koje su to potrebe, koji je to broj i vidjeti ono što grad Rijeka financira i vidjeti gdje bi mi tu imali prostora za uključiti se. SDP-ov Robert Matić osvrnuo se na uređenje kapaciteta za smještaj starijih osoba u Gorskom Kotaru. U proračunu za 2023. godinu planirano je preko 650 tisuća eura za povećanje smještajnih kapaciteta za osobe starije životne dobi s područja Gorskog Kotara, gdje bi se trebalo urediti prema nekim podacima oko 30-40 smještajnih kapaciteta, odnosno leža, u postojećem objektu Doma zdravlja Delnice. Očekujemo da ćemo imati građevinsku dozvolu, ispraviti ako griješim, pročelniče Krpan, negdje u 9. mjesecu ove godine, otprilike, i tada planiramo javnu nabavu za radove. Dakle, nadamo se da ćemo radove započeti do kraja ove godine. U nastavku aktualnog sata sport. Mene zanima, pitanje je da li je županija spremna, znači toliko dovoljno ozbiljno se pozabaviti sa tim pitanjima, to je razvoj Vrbovske poljane kao svjetskog, evropskog i svjetskog, nordijskog i biotlonskog centra. Mi smo spremni, kroz Fond za Gorski Kotar smo definirali, znači gradovi i općine mogu kandidirati i sportske projekte i tako dalje. Što se sporta tiče, tu stvarno kucate na otvorena vrata. Na aktualnom satu rečeno je i kako je potpisan sporazum između grada Opatije i Primorsko-goranske županije za izgradnju novog doma zdravlja u Opatiji, te da će do kraja tjedna biti pokrenut postupak javne nabave. U povijesnom i pomorskom muzeju Hrvatskog primorja održan je prijem za polaznike ratne škole Ban Josip Jelačić Hrvatskog vojnog učilišta Franjo Tuđman. Održan je 25. susret naraštaja ratne škole Ban Josip Jelačić s predstavnicima Primorsko-goranske županije i grada Rijeke. 25. jubilarni naraštaj najviše razine vojne izobrazbe u Republici Hrvatskoj, u Hrvatskoj vojsci, koji je na razini međunarodnog i međuresornog karaktera. Nama je iznimno drago kao gradu da polazići jubilarnog 25. srebrnog, da tako kažemo, naraštaja škole, opet su u svoj itinerer, odnosno svoj studijski program uvrstili grad Rijeku. 25. naraštaj čine ljudi iz Hrvatske vojske, ali i iz inozemstva. Imamo kolegu iz Slovenske vojske, iz oružanih snaga Bosne i Hercegovine, iz vojske Crne Gore i kolege iz vojske Republike Sjeverne Makedonije. Ratnu je školu do dana završilo 334 polaznika, među kojima je 271 polaznik iz Republike Hrvatske, te 63 inozemnih polaznika. Imamo li i polaznica? Ove godine imamo jednu polaznici, a upravo do sada u 25 naraštaja 9 žena je završilo ratnu školu. Ratna škola traje 9 mjeseci. S obzirom da je to škola međunarodna, međuresorna, koja omogućuje sticanje većih znanja prilikom upravljanja, stožernog upravljanja u situacijama koje iziskuju da se u tom dijelu mora organizirati i odraditi posao koji situacija zahtjeva. Predstavnici grada Rijeke i Primorsko-goranske županije susret su završili obilaskom grada Rijeke zajedno sa polaznicima ratne škole. Mjesec travanj u Kastvu je posvećen zdravlju. Grad Kastav u suradnji s zdravstvenim stručnjacima za svoje sugrađane pripremio niz besplatnih predavanja, radionica, pregleda i vježbi. Nakon pandemijskog razdoblja u Kastav se vraća manifestacija posvećena zdravlju. Nekadašnji tjedan zdravlja dolazi u proširenom izdanju. Travanj će tako biti mjesec zdravlja, a donosi 20 programa s kojima se simbolično počinje na Svjetski dan zdravlja 7. travnja. Velika mi je čast što se na ovom mjesecu zdravlja okupio veliki broj eminentnih stručnjaka iz područja zdravstva. To su doktori medicine, to su doktori stomatologije, magistri farmacije, psiholog, psihijatar, pedagog. Dakle, to su svi naši sugrađani koji su odlučili dio svoga vremena i dio svoga znanja darovati gradu i darovati svojim sugrađanima.
Mjesec zdravlja u Kastvu donosi tako uz predavanja o aktualnim zdravstvenim temama, vježbe s fizioterapeutom, mjerenje šećera i tlaka, te radionice izrade prirodne kozmetike te zvukoterapije. Tih mjesec dana u Kastvu jako brinuti o zdravlju i kroz edukacije, ali i kroz preglede, i siguran sam da će za svakog biti nešto što ga zanima, a svakako bi pozvao sve one koji imaju vremena, volje i želje da dođu ovih dana, da poslušaju izvrsna predavanja, iskoriste vrijeme za preglede. Aktivnosti u sklopu mjeseca zdravlja održavat će se u gradskoj vijećnici, pod ložom i u poduzetničkom inkubatoru Kaspi, te prostorima mjesnih odbora do 29. travnja. 12. po redu Međunarodno znanstveno-stručna konferencija PILC održava se ovog vikenda u Opatiji u organizaciji Veleučilišta PAR. Tema konferencije je što nam donosi leadership četvrte industrijske revolucije. Veleučilište PAR u petak i subotu u Opatiji organizira 12. po redu PILC konferenciju. Ove godine tema konferencije je leadership u kontekstu četvrte industrijske revolucije. Obradit ćemo je iz triju različitih perspektiva, društvene, ekonomske i obrazovne. Konferencija se organizira uz međunarodne partnere, a dva glavna panela održat će se prvoga dana. U okviru prvog panela tema će biti ekonomski i digitalni izazovi četvrte industrijske revolucije, a u drugom panelu poseban fokus će biti na društvena, tržišna i obrazovna očekivanja od generacije Alfa, dakle generacije mladih za koju se očekuje da će biti glavni nositelji četvrte industrijske revolucije. PILC 2023. financira se iz programa Digitalna Europa i Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Radi se o projektu AI and Gaming EDIH, koji u stvari bi trebao kroz narednih 36 mjeseci pružati podršku za digitalizaciju privatnog i javnog sektora na području Sjevernog Jadrana i Središnje Hrvatske. Ono što je bitno naglasiti je u stvari da će sve usluge unutar tog 36-mjesečnog projekta biti besplatne za sve korisnike. Uz mnogobrojne partnere i pokrovitelje, ovogodišnja zemlja partner je Republika Kosovo. Ova suradnja je vrlo bitna, primjereno za Republiku Kosovu, tako da će se kroz takve suradnje će ona moći napredovati i ući u evropske fondove i ići korak sa Evropskom unijom, koji se oni teže isto biti članica Evropske unije. Drugi dan konferencije predviđen je za studentske prezentacije, radionice i debate. Da je atletika jača strana riječkog sporta pokazuje se već godinama. Čari postolja osjetila je i članica atletskog kluba Kvarner, Veronika Šokota, koja je na Europskom zimskom bacačkom kupu u Portugalu osvojila zlatnu medalju u bacanju koplja u konkurenciji mlađih seniorki. 19-godišnja atletičarka riječkog Kvarnera Veronika Šokota osvojila je na Europskom zimskom bacačkom kupu u Portugalu zlatnu medalju u bacanju koplja u konkurenciji mlađih seniorki. Natjecanje je samo po sebi, znači, odlična organizacija, evo već druga godina za redom da je u Portugalu. Kažem, odlična organizacija, super je, natjecanje je stvarno bilo, znači dva dana je trajalo, moja disciplina je bila prvi dan. Zlatnim odličjem Veronika je tako sjajno krenula u sezonu u kojoj ima velike ambicije. Iskreno, evo, predivan osjećaj, prvi put na postolju, evo, zlato, tako da svi su ponosni, evo, ja sam jako zadovoljna početkom sezone. Spremali smo se dosta dugo i baš smo puno radili, tako da sam čak i malo i očekivala medalju. Veronikin uspjeh obilježen je svečanim prijemom u gradu Rijeci. Velike čestitke našoj Veroniki, članici atletskog kluba Kvarner, na zaista izvanrednom rezultatu koji je postigla u Portugalu. Dokaz je to da atletika u Rijeci je itekako prisutna. Znamo da je to bazični sport i naravno da bavljenje sportom je nešto najbolje, naročito u mlađoj dobi. Za prvo je mjesto koplje bacila 56,82 metra, što je u ovoj ranoj fazi sezone drugi juniorski rezultat na svijetu. Bilo je gusto, da, konkurencija je dosta jaka bila, što se i očekivalo, ali kažem, fokusirala sam se na sebe i moje. A za odlične rezultate potrebna su odricanja i puno rada. Dizanje je oko 7 ujutro, doručak i onda
prvi trening, nakon treninga pauza, da se ono odmori tijelo za drugi trening, popodne opet trening i nakon toga doma, večera i praktički svaki dan isto. Glavni cilj je medalja na juniorskom europskom prvenstvu u Jeruzalemu. Prije toga će biti neka natjecanja kao balkansko-europski kup, tako da se spremam naravno i za to, ali kažem najveći fokus je itekako Jeruzalem. Veronika je svoje prve sportske korake započela u predškolskoj dobi upravo u Kvarneru. Za klub puno znači takav uspjeh. To je uspjeh koji je napravila i Sara Kolak unazad dosta godina. Lijepo je da nastavljamo tim putem. Tim više što je evo Veronika od malih nogu bila članica kluba koja se je iz obiteljskih razloga ocelila u Zadar i evo konačno vratila nam se nazad. Puno nam znači za klub, puno znači za djecu koja su u klubu. No nije Veronika jedina atletičarska nada Kvarnera. Što se tiče juniorskog prvenstva, imamo u planu nastup naše Nikol Milić na 400 metara i Andrej Jurić Ubelića u bacanju diska, tako da vjerujemo da će se oni pridružiti Veroniki u Jeruzalemu. Ono što atletičarskom klubu Kvarner svakako ide u prilog su uvjeti za treniranje. Mislim da imamo najbolje uvjete u Hrvatskoj, imamo stadion, imamo dvoranu, imamo plažu na kojoj bacači mogu isto dio treninga odrađivati, tako da što se tiče uvjeta, evo, zadovoljni smo sa svime. A najviše s rezultatima svojih atletičara. Nogometaši Grobničana u subotu gostuju u Pločama. Tamo ih čeka lider prvenstva Jadran. Međimurje je zadnje na tablici, Međimurje je u prošlom kolu na Mavrincima slomljeno u prvih 12 minuta utakmice. Na kraju 3-1 za Grobničan. Rutinska, laka pobjeda, koliko laka uopće može biti. Nakon Fenjeraša kod kuće u prošlom kolu, sad se ide lideru u goste. 21. kolo, subota, 16:30, u Pločama Jadran Grobničan. Kaže Stile, najlakša utakmica. Jadran iz Ploča je momčad koja je vodeća u prvenstvu. Samim tim već zaslužuje posebno poštovanje. Ne? Kako smo mi igrali dan ranije od njih, ja sam ih pogledao u Poreču i tako, izgubili su tu utakmicu, ali su pokazali niz dobrih strana. Dobro su fizički spremljeni, dobro su vođeni, agresivni su, imali su svoje prilike koje nisu uspjeli iskoristiti i na kraju su bili zbog toga kažnjeni. Tako, ali to što su oni izgubili ne umanjuje ništa težinu našeg zadatka dole. Ne. Ta utakmica je u principu za nas, ajmo reći, lagana. Što se tiče nekog psihološkog opterećenja, igramo protiv prvoga, bilo bi normalno da se izgubi. Ali mi ne idemo izgubiti dole, mi idemo igrati dole otvoreno. Pokušat ćemo se prezentirati u najboljem svjetlu. Pokušat ćemo, velim koliko nam protivnik to dozvoli, da se nametnemo u igri. I ako se da izvući pozitivan rezultat, da izvučemo pozitivan rezultat. Nedostaju Valjan i Prtenjača, a pred Crvenima je put od 600 km. Ma da, ali idemo dan ranije. Mislim, to je ta liga koja je jedinstvena sad. Ima svoje neke specifičnosti. Ali ko želi napredovat, mora biti spreman i na takve stvari, tako da igrači mogu reći da se vrlo ozbiljno, čak profesionalno odnose prema svim obavezama, mislim da to ne bi trebao biti problem. Mi ćemo napraviti u petak ujutro trening ovdje, posle ručka krećemo dole u Metkoviću, se spava, kad se dođe malo se prošeta, malo se razgiba, drugi dan opet i tako dalje, mislim da to neće biti problem, jer sva ta putovanja i taj Zrinski Jurjevac isto je daleko i ne znam, Neretva u Metkoviću je bila daleko i tako dalje, pa je momčad sasvim solidno odigrala i čak na kraju ostavila jako dobar dojam. Uz malo sreće i u Pločama je sve moguće. Sam ja optimista, na kraju krajeva velim, ta dužina puta je dodatni motiv za svih da se pokuša nešto u tom bodovnom stanju nešto napraviti i uzeti. Toliko za večeras. Hvala što nas pratite. Ugodna večer i doviđenja.